Naša sljedeća adresa je Düsseldorf, tamo nas čeka Srećko Matić, naš kolega sa Deutsche Welle. Srećko, u kontralihtu si takvom da sam te jedva prepoznao, ali vjerujem da će i kolege uspjeti korigirati sliku kako bismo bili sigurni da si to ti. Dobrodošao u Newsroom. Pretpostavljam da pratiš situaciju u Hrvatskoj. Andrej Plenković danas je imao treći dio sad sve već svoje trilogije, dakle obračuna sa medijima koji su mu, djeluje tako kad promatrate sa strane, možda i krivi za poraz njegovih kandidata u Splitu i Zagrebu. Susreću li se njemački novinari s takvim situacijama? Rijetko, gotovo nikako. Ja se ne mogu zapravo sjetiti da je njemačka kancelarka ikada otvoreno, sama, samo inicijativno, bilo kakvim povodom napala medije ili kritizirala medije zbog načina na koji oni izvještavaju, odnosno način na koji oni pišu o njoj, njezinoj politici, njezinoj vladi, njezinim greškama, ali i dobrim potezima. Mogu se samo sjetiti jedne jedine prilike kada je to bilo negdje prije 7-8 godina, kada je njezin glasnogovornik zapravo kritizirao neke medije, pogotovo tabloide, što su objavili paparaci fotografije njezine unučadi. Radilo se o jednom godišnjem odmoru, čini mi se da se radilo o uskršnjem godišnjem odmoru, kada je ona sa unučadi, sa svojim mužem i njegovim sinovima bila na odmoru i glumila dobru baku. Bila je jako ljuta, navodno, iako na drugoj strani Domagoj nisam baš siguran da je ta ljutnja bila prilično autentična, jer te godine su se održavali i izbori, a svi vrlo dobro znamo da takve slike brižne bake, nefrizirane, u ležernoj odjeći, znače više od 500 plakata i 500 reklamnih poruka na televiziji. Tako je, međutim, ostaje to otvoreno pitanje koliko političar iz pozicije moći, na primjer premijera, može tvrditi da on ostaje samo na svome ljudskom pravu da izrekne kritiku i nezadovoljstvo prema medijima. Pa premijer je prije svega građanin zemlje, demokratske zemlje, koja je na svom ustavom definirala naravno i slobodu medija i svatko se može i kritički odnositi prema medijima. Mediji stvarno, po mom mišljenju, dijelim apsolutno njegovo mišljenje, nisu svete krave i ovdje imamo tu diskusiju koju vodimo već prošlih godina, pogotovo nakon što je AfD ušao u parlament. Ali pitanje je da li se medije kritizira argumentirano sa nekim činjenicama, dokazima, ili se radi o paušalnoj kritici i prozivanju medija, odnosno puškačkim akcijama kojima se naravno određene slojeve društva i motivira indirektno na neke akcije, znači upravo ono što on zapravo u posljednjih mjeseci isto sam kritizirao, tu radikalizaciju u društvu, da se upravo to kao kontraprodukt dogodi. Ono što je svakako, čini mi se, dobra stvar kod vas u Hrvatskoj, za razliku od nas u Njemačkoj, premijer vaše zemlje je prilično dostupan medijima. Pa prilično je dostupan medijima, evo recimo samo jedna činjenica da je on, znam da ste se žalili i vi mediji i novinari da nemate priliku pitati ga izravno i s njim izravno komunicirati, onda je odjednom totalno promijenio ploču i sada je svaki dan praktički dostupan. Ovdje bi moje kolege na news kanalima zapravo bili presretni kada bi svaki dan imali zagarantiran 2-3 sata programa uživo s premijerom i predsjednikom države i tako iz dana u dan. Znači, prilično je dostupan, prilično je spreman i odgovarati na neka pitanja, naravno nekada malo manje iskreno nego što bi to naravno mediji i javnost htjeli očekivati. Ovdje recimo kancelarka prilično nedostupna medijima, pogotovo recimo u jeku pandemije korona krize. Znam da je mjesecima nitko od naših medija ovdje u Njemačkoj nije uspio zapravo dobiti i intervjuirati recimo uživo, a kamoli u nekom tiskanom izdanju njemačkih listova. I ona odjednom se pojavi intervju Angele Merkel prošlo ljeto i to u magazinu Njemačke željeznice, znači koncerna koji je praktički u državnom dijelom, u državnom vlasništvu, gdje sigurno nije bila izložena nekim pretjerano kritičnim pitanjima vezanima uz koronu, zaštitu zdravlja građana i naravno egzistencija njemačkih firmi i njemačkih radnika. Moram ti malo samo kontrirati. Jedna stvar su izjave ovako s nogu, a druga stvar bi bio prostor ili spremnost premijera da, na primjer, dođe na N1, ne odazove se nekom od naših poziva i bude spreman izvojiti neko vrijeme za jedan intervju u kojem bi se dubinski neke stvari analizirale. Ima li odjeka u Njemačkoj na lokalne izbore u Hrvatskoj? Ima, ali samo da ja tebi kratko isto kontriram u vezi premijera. Sama činjenica da vi imate priliku u prijenosu uživo saznati kakav je premijer, da premijer Hrvatske na taj način neargumentirano kritizira medije i paušalno, to je, čini mi se, velika činjenica i za građane i birače, naravno, koji žele vidjeti što se zapravo događa. Jedna je stvar kritizirati medije, druga je stvar, naravno, neargumentirano sve staviti u isti koš
i na taj način napadati ljude koji zapravo imaju jedini posao, izvještavati javnost. To ovdje radi, čini mi se, samo AFD, za ove druge stranke nisam siguran. Inače, što se tiče samih lokalnih izbora, i ovdje su neki njemački mediji, da se poslužim opet hrvatskim rječnikom, rječnikom određenih političara u Hrvatskoj, tetošili možemo. Bilo je jako puno članaka, pogotovo nakon prvog kruga izbora, u kojima se uspjeh možemo već, znači u prvom krugu zagrebačkih izbora i uspjeh kandidata za gradonačelnika Tomaševića, zapravo shvatio kao početak jednog novog vala, ne samo u Hrvatskoj, već u kompletnoj regiji. Tu se Zagreb gleda u kontekstu i nekih drugih gradova, konkretno Budimpešte, gdje je lijevo-liberalni kandidat već najavio da će na sljedećim parlamentarnim izborima krenuti u rušenje Viktora Orbana, odnosno njegovog sustava vlasti u Mađarskoj. I druga stvar, u uspjehu možemo vidi se kraj dominacije dio velikih stranaka u Hrvatskoj, zapravo početak kraja dominacije, u slučaju da možemo doista u Zagrebu uspije ostvariti ono što je zacrtao, ono što je obećao građanima, ali kao što znamo i u Njemačkoj, kad se radi o stranci zelenih, očekivanja kada se probude u tako velikoj mjeri, može se zapravo u konačnici dogoditi samo jedno, da se ona razočaraju. Njemačkim zelenima to se upravo sada dogodilo, nakon što su nakratko bili vodeći po ispitivanjima javnog mnijenja. Izgubili su tu poziciju, ne doduše dramatično, ali čini mi se da su problemi sa kojima se njihova kandidatkinja za premijerku suočava potencijalno dosta ozbiljni. Pa prilično su ozbiljni i zapravo narušavaju onu ključnu kompetenciju zelenih, barem ono što oni prodaju, znači onaj svoj core competence, ono što zapravo njih obilježava ili žele da ih obilježava u očima građana, odnosno birača, to je da su oni drugačiji od drugih, da su oni moralniji od drugih, da oni poštuju pravila više od drugih, da vode računa o drugima, o drugim nacionalnostima, o migrantima, o prirodi, o životinjama i slično. Sada imamo slučaj da je recimo kandidatkinja, kancelarska kandidatka zelenih, Annalena Baerbock, odjednom shvatila da je zaboravila prijaviti upravi Bundestaga dodatne prihode u visini od 25.000 eura. I sad kako objasniti naravno prosječnom njemačkom biraču, čija je godišnja plaća možda 25.000 euro bruto, da se taj iznos odjednom zaboravi. Ona se sad pokušava pravdati time da se radilo o nekim božićnicama, o nekim korona dodacima i bonusima za uspjehe u predizbornim kampanjama iz same njezine stranke, kao da nije bila svjesna naravno da to treba prijaviti. Međutim, trebalo je itekako prijaviti, tu su pravila prilično jasna i stroga na papiru, predviđene su neke sankcije. Drugi je problem što se te sankcije u praksi zapravo ne provode i upravo je tu, čini mi se, najveći problem stranke zelenih, a vidimo da polako pada i rejting Annalene Baerbock i zelenih, da Armin Laschet, odnosno CDU, se vraćaju opet na one stare staze uspjeha, da birači u određenom trenutku na temelju takvih stvari počnu razmišljati u stilu svi su oni isti. Za sam kraj, Srećko, moramo se vratiti temi svih tema zadnje više od godinu, odnosno uskoro će biti dvije godine, a to je korona kriza. U Njemačkoj velika rasprava o tome treba li cijepiti djecu, odnosno u ovom trenutku one starije od 12 godina. Pa da, diskusija se vodi već neko vrijeme, sada je konkretizirana zapravo nakon što se pojavilo i to cjepivo koje je službeno odobreno, koje se zapravo može koristiti, i vlada je i donijela odluku da se od 7.6. u Njemačkoj djeca teoretski može cijepiti, odnosno da će imati priliku dobiti termine i da ih roditelji mogu dovesti na cijepljenje, ali vlada pritom poručuje, svjesna naravno i tih diskusija i velikih znakova upitnika koji se pojavljaju ne samo kod roditelja, već i kod medicinskih stručnjaka, vlada je rekla da djeca koja se ne cijepe neće imati nikakve nedostatke, da necijepljenje neće biti sada prepreka za odlazak u školu, da će djeca moći normalno i dalje ići u školu. Ukratko, stručnjaci se pitaju da li je stvarno kod djece koja su u velikoj većini slučajeva, kao što smo vidjeli barem do sada raspoloživim podacima, nisu pretrpjela neke velike posljedice od korone, pogotovo one najteže, da li stvarno kod male djece, odnosno 12-godišnjaka i starije djece, treba činiti taj, oni to stvarno nazivaju medicinski zahvat, to samo cijepljenje, na taj način zapravo intervenirati u njihove mlade organizme, pogotovo u situaciji ako to stvarno nije 100% potrebno i nužno. Srećko, tebi hvala za sada. Nadam se da ove sirene koje se čuju pozadini nisu najava neke dramatične vijesti koja stiže iz tvoga grada. Srećko Matić javi nam se uživo iz Dizeldorfa. Pozdrav.